brojčano duplo manji, okrug ima oko 100.000 stanovnika u odnosu na Burgas, ali smo zato interesantni i pozivamo vas da ostvarite dobru saradnju sa našim privrednicima. Kada primjerite me? Ja nisam da ga vidim, gledajte da čujem. Baš sam pogledao. Ja sam zato na oblast, pa to sprava Piro. Gospa Žalak, da li prevedem. Imamo turističku organizaciju grada Pirota koja je... Ja sam zato na opštinu kod osobravnije, koji gada da li mora nešto da kažem da se zazvala. A nešto ošte kad poslovno ću na pojedinu. Poduzeće se bavi poslovima fizičko-tehničke zaštite i pružanja oblasti. I tako treba da ostane i da nastavimo još bolje, još poveće, da se razbiramo i da radimo zajedno. Hvala. Kamara i se svički imamo sotrudničestvo poveće od 18 godina. V momenta казваме така, в България идва три маршрутна влака. От Бургас до София 2 и третите идва от Бургас до Пирот. Айде да виждаме кои по-бързо стигне. Той до София или той до Пирот. Гарантирам да той, кои идва от Бургас до Пирот, по-бързо пристигна, него той от Бургас до София. Текве Таква организация имаме. Тук е и порт Бургас включен и това е едно от най-хубави сътрудничества, кое имаме.